glazbeni tonovi opet unose život u prostore nekadašnjeg vojnog kompleksa u centru Zagreba. Grad Zagreb je korisnik projekta Rekonstrukcija i prenamjena zgrade bivše vojne bolnice za potrebe glazbene škole Glazbeno učilište Eli Bašić, čija je provedba omogućila da Glazbeno učilište Eli Bašić u ožujku 2020. godine svećano otvori svoja vrata na novoj lokaciji u Laškoj 78. Ukupna vrijednost projekta je 30 milijuna 652 tisuće 624 kuna i 79 lipa, od čega je 85% sufinancirano iz sredstava fondova Europske unije iz Europskog fonda za regionalni razvoj u sklopu operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014-2020. U okviru provedbe projekta izvršena je cjelokupna rekonstrukcija i opremanje napuštenog vojnog objekta, čime je on spašen od daljnjeg propadanja, te je na taj način podignuta njegova vrijednost i skorišten izniman potencijal. Ukupno je adaptirano više od 4000 kvadratnih metara, i to tri dvorane, devet učionica, 33 vježbaonice, multimedijalna knjižnica i prateći prostori. Prostori su prilagođeni osobama s invaliditetom te slijepim i slabovidnim osobama. Projekt u 87 gdje smo ja bih rekao prije svega, spojili dvije ključne zadaće. Jedna je revitalizacija arhitektonske i kulturne baštine, znači zaštićene zgrade bivše vojarne koja je stara gotovo 200 godina, koja desetljećima nije bila u funkciji i prijetila je urušavanje. Znači čuvamo kulturnu baštinu, a drugo je da tu baštinu stavljamo u suvremenu funkciju, primjerenu u današnjem obrazovanju mladih glazbenika, znači za jedno umjetničko obrazovanje glazbene škole gdje svakodnevno će dolaziti gotovo tisuću mladih zagrepčana i to oni koji će biti u pravilu nositelji kulturne scene ne samo zagreba nego Hrvatske i šire u budućnosti. I ono što je važno reći, radi se u biti samo o prvoj fazi e, obnove i revitalizacije kompleksa vojarne u Vlaškoj ulici, predstoji nam i druga faza. Nadam se da ćemo i realizirati uspješno kao što je realizirana i prva i nakon toga također i treća faza, a ono što je važno reći da se cijeli taj kompleks biti prije svega posvećen umjetničkom obrazovanju. Obnovljena zgrada je integralni dio sklopa nekadašnje topničke vojarne i kasnije vojne bolnice, izgrađene 1833. godine prema projektu arhitekta Antona Štidla, novčanim sredstvima i zaklade biskupa Maksimilijana Vrhovca. Nalazi se na području zaštićene povijesno urbane cjeline Grad Zagreb, upisane u Registar dobara Republike Hrvatske kao kulturno dobro. Bespovratna sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj dodijeljena za sufinanciranje rekonstrukcije i prenamjene zgrade bivše vojne bolnice za potrebe glazbene škole, glazbenog učilišta ili Bašić, osigurana su u okviru provedbe mehanizma integrirana teritorijalna ulaganja i tu mehanizam na području urbane aglomeracije Zagreb. I tu mehanizam iznimno je važan za gradove na čijem području se provodi. Ne samo zbog toga što se radi o e, po prvi puta svojevrsnoj decentralizaciji e, sustava upravljanja EU fondovima u Republici Hrvatskoj, e, nego i zbog činjenice da se na ovaj način e, puno bolje mogu usmjeriti ulaganje u stvarne potrebe općina i gradova, a financirane iz EU sredstava prednosti itu mehanizma kao teritorijalnog instrumenta su i u tome što omogućuje kombiniranje različitih vrsta ulaganja iz čak tri e, europska fonda te e, u okviru ciljeva iz obaju operativnih programa koji su na snazi u republici hrvatskoj glazbeno učilište eli bašić koje predstavlja jedan od projekata na području urbane aglomeracije zagreb financiranih kroz Europski fond za regionalni razvoj u okviru cilja obnova Bramford lokacija, dakle bivših vojnih i industrijskih područja, a što se zapravo moglo financirati isključivo kroz itu mehanizam. Integrirana teritorijalna ulaganja predstavljaju mehanizam Europske unije koji je uveden s ciljem promicanja održivog urbanog razvoja i jačanja uloge gradova kao pokretača gospodarskog razvoja u razdoblju od 2014. do 2020. godine. Mjere održivog urbanog razvoja putem ITU mehanizma provode se u najvećim urbanim područjima u RH čiji gradovi središta imaju oko 50 tisuća stanovnika u središnjim naseljima Zagreb, Split, Rijeka, Osijek, Slavonski Brod, Zadar i Pula. Glazbeno učilište Eli Bašić utemeljeno je 1965. godine na originalnoj autorskoj koncepciji glazbenog odgoja i izobrazbe istaknute hrvatske glazbene pedagoginje, metodičarke i etnomuzikologinje profesorice Eli Bašić funkcionalnoj muzičkoj pedagogiji. U više od pet desetljeća svog postojanja učilište izraslo u značajnu obrazovno-pedagošku ustanovu koju su pohađali i neki etablirani hrvatski umjetnici kao što su Monika Leskovara, Robert Belinić, Mak Grgić i Mate Meštrović. Škola je za svoj rad primila nagradu grada Zagreba 1995. i 2018. godine, a njeni učenici su dobitnici mnogih državnih i međunarodnih nagrada te aktivno sudjeluju u kulturnom životu grada. Ove godine smo upisali oko 900 učenika, zaposleno 88 djelatnika, od toga 80 nastavnika. I zapravo smo od jedne male glazbeno-pedagoške ustanove izrasli u jednu veliku školu, umjetničku školu, koja evo, postiže i zavidne rezultate i mnoge generacije su prošle i oplemenili se kroz naše programe. Glazbeno učilište Eli Bašić do sada je djelovalo u zgradi Mlinarske 25 i na još šest lokacija. Kao što sam već napomenula, škola je izrasla u mnogobrojnu školsku, u, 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 školsku ustanovu sa mnogo učenika i taj prostor više nije bio adekvatan za naše potrebe. I ovom prilikom evo zahvaljujemo gradu Zagrebu koje je prepoznao naše potrebe i naš uspjehe naših profesora i učenika i omogućio vam ovakav reprezentativan, prekrasan prostor. Novi prostori glazbenog učilišta funkcionalni su i atraktivni, u potpunosti prilagođeni obrazovnoj i glazbenoj djelatnosti. Nova oprema, instrumentari, koncertni klavir, radni klavir, pijanina, čembalo i kompletna oprema za udaraljkaški odjel uvelike će podići i kvalitetu izvođenja nastavnog procesa kao i koncertne djelatnosti. Projekt može poslužiti kao odličan primjer ulaganja u obnovu zapuštenih, ali vrijednih prostornih resursa jer omogućuje daljni razvoj i promicanje obrazovanja, kulture i umjetnosti te doprinosi prepoznatljivosti kulture i podizanju kvalitete života svih građana grada Zagreba.